To je uloga trenera, bilo to kondicijskog trenera ili fitness trenera. Da dovede osobu do cilja, do onoga što ta osoba želi, a ne može to sam postići. To je uloga trenera, znači uloga kondicijskog trenera, uloga sportskog trenera, uloga fitness trenera. Znači to je glavna uloga, da dovedete osobu tamo gdje ona želi doći, a ne može to napraviti sama.